Mislim da ako idemo logički ako kao međunarodna zajednica, ako zamislimo poziciju, dakle zemlje Europske unije i zemlje NATO-a, ako razmišlja o stabilnosti Bosne i Hercegovine, onda naravno mora uzeti u obzir sve čimbenike, a jedan od čimbenika koji može igrati lošu ulogu, destruktivnu, je ta hrvatska participacija. Tako da ako se sve odvaže, čini mi se da je više argumenata da Hrvatska ne sudjeluje nego da sudjeluje.